Poštovani gledatelji, još jednom dobra vam večer. Gledate vijesti mreže TV Zagreb. Predsjednik Zagrebačkih socijaldemokrata Davor Bernardić održao je konferenciju za medije ispred Zagrebačkih otpadnih voda. Glavna tema bio je pročistač otpadnih voda. Zagrebački socijaldemokrati pojasnili su kako se uz pročistač otpadnih voda u Zagrebu vežu brojne afere. Podsjetimo da je njegova izgradnja dobila i sudski epilog za mito i korupciju na hrvatskim sudovima i zapravo da je cijela priča oko pročistača obavijena jednom dozom, usudit ću se reći, sumnje. I uvijek je to tako. I sumnja je izražena i u ovom slučaju. Mulj oko pročistača očito dolazi do izražaja i na ovoj sjednici Gradske skupštine. Tomašević je, naime, kao što vam je poznato, najavio raskidanje ugovora između ZOV-a i Grada Zagreba, jednostrano od strane Grada Zagreba, bez da je objavio koliko će to koštati građane Grada Zagreba. Bernardić je dodao kako Grad Zagreb ima pravo na jednostrani raskid ugovora sa zagrebačkim otpadnim vodama, no da će za to morati platiti određena sredstva. U odredbi ugovora o pročistaču tu piše da se u slučaju jednostranog raskida ugovora po odredbi 14.13 i 14.16 Grad Zagreb na to ima pravo u roku od 6 mjeseci, ali će u roku od 3 mjeseca nakon raskida ugovora morati platiti izlaznu naknadu, odnosno penale za taj raskid, koja se obračunava po formuli koja se nalazi u prilogu C7 samog ugovora. Tu cijenu određuje međunarodni ovlašteni revizor na temelju brojnih pokazatelja, to su vlastiti prihodi, obveze prema dobavljačima, do naravno drugih pokazatelja koji se tiču samog rada pročistača. Dodaje se i kako se ne zna koliko će raskid ugovora koštati Grad Zagreb, a Bernardić smatra kako bi mogla biti riječ o iznosu od više desetaka milijuna eura, te da bi taj iznos mogao doseći i 100 milijuna. Bernardić ističe i probleme u zakonitosti provedbe raskida ugovora. Pročelnica za gospodarstvo Ana Pavičić-Kaselj poslala je izjavu po kojoj tvrdi da raskid ugovora na Gradskoj skupštini neće koštati ništa, to je suprotno zakonu o proračunu i dolazi u domenu čak kaznenog djela. Zašto to govorim? Tomašević je najavio da je tražio međunarodne stručnjake, pravne i financijske iz tvrtke Mazars da mu naprave analizu, koji su zapravo napravili analizu koja je dostupna na internetu, riječ je o projektu Clean, sažetak našeg razumijevanja stvari, gdje su se oni u potpunosti ogradili od cijene izlazne naknade u slučaju pročistača. Dovodi se u pitanje i cijena izlazne naknade za raskid ugovora vezano uz analizu gradonačelnika Zagreba Tomislava Tomaševića koju je on naručio od međunarodnih stručnjaka. Dodaje se i kako se gradska vlast u potpunosti ogradila od tog iznosa. Dakle, oni procjenjuju da će ta izlazna naknada biti manja nego ostanak u sustavu pročistača, ali s druge strane nemaju pojma, odnosno nisu sigurni koliko će to koštati građane Grada Zagreba. Tako da njihova procjena varira između 38 milijuna eura, preko 202 milijuna eura, čak do 230 milijuna eura, do najgore procjene od 487 milijuna eura. I sad je moje pitanje, zašto kada odluka dolazi na Gradsku skupštinu, uz tu odluku nije došla cijena izlazne naknade, odnosno odluka koliko će to koštati građane Zagreba, pogotovo jer prema mojim informacijama to je računato prije 6 mjeseci. Bernardić dodaje kako se ovakvim načinom raskida ugovora otvara prostor za uzimanje mita. A sad se ovako otvara prostor da se jednostranim raskidom ugovora dila ispod stola i stvara se prostor za potencijalno uzimanje mita, a znamo da je zbog mita ovaj pročistač dobio sudski epilog na hrvatskim sudovima. I to je nešto što je nedopustivo. Dakle, pozivam Tomaševića da objavi koliko će koštati raskid ugovora o pročistaču građane Grada Zagreba, koliko će to biti desetaka ili stotina miliona eura i da takvu odluku prepravljenu pošalje na Gradsku skupštinu, a onda će zastupnici odlučiti o tome hoće li to podržati i neće. Zaključeno je kako gradonačelnik Tomašević neobjavljivanjem izlazne naknade vezane uz raskid ugovora gradske zastupnike veže uz potencijalno kazneno djelo. Na konferenciji za medije Zagrebačko HSLS-a izneseno je nezadovoljstvo trenutnom gradskom vlašću. Glavna tema bila je problem odlagališta otpada na Jakuševcu.
Na tiskovnoj konferenciji za medije zagrebačkog HSLS-a glavna i jedina tema bio je Jakuševac. I stranke ističu kako već dugo vremena upućuju na problem, ali da vrijeme prolazi, no ništa se ne mijenja. O čemu će danas biti riječ? Uzroci ovog komunalnog kolapsa i negospodarenja otpadom u gradu Zagrebu, svi znamo da su naslijedili hrpu problema od prethodnika, ali to ih ne opravdana da 2.5 godine ništa se po tome nije činilo. Nisu trebali novci, trebali su zapravo projekti, trebali su dobra volja da se napravi plan gospodarenja otpada, a onda bi i krenulo se u tom smjeru. Nakon 10 godina pripreme, sad se ispostavilo da oni, da grad Zagreb izjavljuje da on nije nadležan za gospodarenje otpadom, iako je to bila glavna mantra i opcija za djelovanje u prošlom mandatu. Tu je i problem gospodarenja otpadom. Smatra se kako iz proračuna grada Zagreba nije izdvojen nikakav novac za sanaciju odlagališta. Interes nam je da grad Zagreb u komunalnom smislu zapravo funkcionira kao svaka normalna europska metropola. Međutim, kada je u pitanju otpad, Zagreb je disfunkcionalan. Ta disfunkcionalnost je zapravo sada na nekakvom vrhuncu i valja priznati da taj problem je naslijeđen od bivše gradske vlasti, međutim to ne amnestira postojeću gradsku upravu da taj problem ne rješava zbog svoje pasivnosti, neaktivnosti, a ponajviše zbog toga što ne postoji jasna vizija i plan kako riješiti pitanje gospodarenja otpadom i zbog toga je taj problem zapravo sada na neki način doživio svoj vrhunac. Iz HSLS-a tvrde da žele da se problem riješi, ali da ih nitko ne sluša. Da bi se ovaj problem umanjio, nažalost na dijelu su različiti PR-ovski manevri, gdje se, rekao bih, na agresivan način govori o zatvaranju odlagališta Jakuševac, o izgradnji centra za gospodarenje otpadom, ali isto tako i o raskidu koncesijskog ugovora grada Zagreba i zagrebačkih otpadnih voda, ali nažalost, niti će se odlagalište Jakuševac zatvoriti prije roka, niti će se ovaj centar izgraditi u planiranom vremenu i način kako je zamišljeno. A što se tiče raskida koncesijskog ugovora, tu smo jako skeptični i ukoliko bi se to dogodilo, mislimo da bi se mogla dogoditi ona narodna da će pita biti skuplja od tepsije. Povuklo se pitanje Resnika, koje je predviđen kao nova solucija za odlagalište i zamjenu Jakuševca. Na temu Resnika mislim da se uopće ne treba nešto previše referirati, da je to samo još jedan od klasičnih, ajmo reći, spinova ove gradske vlasti, kakvi smo se naslušali već više nego dovoljno od plana 2 drobilice proširenja deponija Jakuševac na soc od plavih vrećica, da je to samo jedan pokušaj gradske vlasti da se makne fokus sa onoga što je bitno, da se ne postavljaju pitanja koja su aktualna. Situacija sa Resnikom, jasno je svima koji upoznat sa situacijom da je Tomislav Tomašić, ova gradska vlast, što iz svog nekakvog prijašnjeg oporbanog djelovanja, što iz aktivističkog djelovanja, što i sada kad su na vlasti, jedan od glavnih razloga zašto je CGO Resnik još nije krenuo sa izgradnjom. Zagrebački HSLS tvrdi kako već duže vremena upućuje na probleme koji se ne rješavaju. Nadaju se da će se uskoro stvari promijeniti te da će gradska vlast konačno riješiti pitanje otpada. Na današnjoj konferenciji za medije održane u prostorijama Zagrebačke županije, zamjenik župana Ervin Kolarec istaknuo je iznimne sportske uspjehe i osobni doprinos karatistice Sadeje Bečirović. Sadeja je nedavno osvojila brončanu ekipnu medalju na svjetskom prvenstvu u karateu. Zamjenik župana Ervin Kolarec ugostio je mladu karatisticu Sadeju Bečirović. Kako bi joj osobno čestitao na postignutom velikom uspjehu? Iza naše Sadeje su zaista respektabilni rezultati, brojne osvojene medalje na brojnim natjecanjima i upravo Zagrebačka županija je organizirala ovaj prijem danas ovdje kako bi joj čestitali na osvojenoj brončanoj medalji na svjetskom prvenstvu u karateu i njenoj naravno ekipi koja je zajedno to s njom i ostvarila, a koje se održalo
u Budimpešti. Ova ceremonija naglašava važnost podrške lokalnih zajednica iznimnim sportašima te potiče razvoj sportskog duha među mladima u Zagrebačkoj županiji. Kolarec naglašava kako je Sadeja primjereno nagrađena kako bi se istaknula njezina predanost sportu i dostignućima na međunarodnoj razini. S obzirom da je samo natjecanje održano prošle godine u 10. mjesecu, mi smo Sadeju već prigodno novčano i nagradili, ali nismo htjeli da ovaj veliki sportski uspjeh ostane neprimetan, nego dapače, htjeli smo iz prve ruke od ove vrhunske sportašice čuti kako je bilo na terenu, kakve su impresije i kakve su borbe bile u Budimpešti. Sadeja Bičirović ističe svoju posvećenost budućem napretku, naglašavajući kako će i dalje marljivo raditi kako bi se pripremila za nove sportske izazove i postignula daljnje uspjehe. Njezina odlučnost predstavlja inspiraciju za mlade generacije te potvrđuje važnost podrške i investicije u sportski razvoj u lokalnoj zajednici. Uvijek mi je velika čast i zadovoljstvo biti ovdje i želim vam se zahvaliti što prepoznajete moj rad, trud i rezultate na kraju krajeva. I za mene jedna uspješna godina. Okitila sam se sa srebrom na europskom prvenstvu i sa broncom sad na svjetskom prvenstvu u Budimpešti. Ništa manje nas ne očekuje ni u ovoj godini. Nadalje, ovo je jedan veliki dokaz da se u našem klubu jako dobro radi. S obzirom da sam ja bila ta koja je u Budimpešti vukla ekipu i radila odlučujuće mečeve i jako sam sretna i ponosna što sam baš ja bila dio toga i što ste vi prepoznali moj trud i rad. Sadejin trener izražava se iznimnim ponosom da je Sadeja članica vrlo talentirane generacije. Ističe njezin predan rad, tehničku izvrsnost te doprinos uspjehu cijele ekipe. Moram reći da sam ponosan i na njezin govor, ali isto tako i na njezine rezultate, a moram istaći da je jedna vrlo zahvalna sportašica s kojom je lijepo raditi. Znači, ako veliš ono kao dubina glavi, ona odrađuje sve i puta, a iznad toga još 10-20%, a to je u biti rezultat koji ona postiže, upravo rezultat njezinog rada i zalaganja i na trenizima i jednostavno u njoj je ona, mogu reći, šampionska crta. Ovaj uspjeh potvrđuje visoku razinu treninga i podršku koju pruža trenerstvo u razvoju mladih sportaša, a Sadeja postaje istaknuti primjer te iznimne generacije. Grad Kutina nastavlja sa stipendiranjem studenata. Ove akademske godine Kutina će ukupno stipendirati 40 studenata. U ovogodišnjem proračunu za stipendije je predviđeno 39.900 eura. U gradu smatraju da je to najbolje uloženi novac, budući da je to ulaganje u mlade te u njihovu budućnost. Gradonačelnik Kutine Zlatko Babić potpisao je ugovore o dodjeli gradske stipendije s dobitnicima za ovu akademsku godinu. Riječ je o 40 studenata koji imaju prebivalište na području grada, a koji će ove akademske godine biti korisnici gradske stipendije u iznosu od 100 eura mjesečno za vrijeme trajanja akademske godine. Svake godine imamo sve veći interes za ove naše stipendije na razini grada Kutine, tako da smo ove godine imali 74 zatvorene ponude. Nažalost, 15 kandidata nije ispunilo sve tražene uvjete natječaja, pa je broj kandidata koji su zadovoljili uvjete bio 64. 8 kandidata odreklo se gradske stipendije jer su je dobili na drugim natječajima, pa je u Kutini na kraju napravljena rang lista s koje je dodijeljeno 40 stipendija. Kroz ovih 40 stipendija bit će zastupljeno 22 fakulteta, znači praktički eto, u prosjeku znači 200 stipendije po jednom fakultetu. Od ekonomije, od FER-a, filozofije, akademije likovne umjetnosti, učiteljskog fakulteta pravnog, kineziološkog, farmacije, zaista je obuhvaćen veliki broj. Dio studenata svoje ugovore o dobivanju gradske stipendije s gradonačelnikom Kutine potpisao je pred medijima u gradskoj vijećnici. Među potpisnicima ugovora bio je i David Kajzoga, i student prve godine diplomskog studija Varaždinskog fakulteta organizacije i informatike. Prvi put prijam gradsku stipendiju i zašto sam odabrao baš taj fakultet, jer me to područje zanima. I za šta će mi stipendija služiti, većinom da pokrijem troškove studiranja. Ugovor o dobivanju gradske stipendije u Kutinskoj vijećnici potpisala je i Matea Rebić, studentica druge godine Zagrebačkog pravnog fakulteta. Ovim putem želim se zahvaliti gradu Kutini na ovoj stipendiji koja će mi pomoći u pokrivanju mojih studentskih troškova.
Stipendiju grada dobila je Jelena Penjin, studentica druge godine preddiplomskog studija psihologije na Hrvatskom katoličkom sveučilištu. Stipendija će mi puno pomoći u rješavanju studentskih troškova i ponajviše za financiranje nekih izvannastavnih aktivnosti, a isto tako prijavila sam se zato što sam se prijavljivala redom na sve stipendije i ovo sam dobila, zapravo sam zahvalna da sam dobila ovu stipendiju i da mogu jednog dana svoja znanja primijeniti u svom gradu. Stipendije grada Kutine studenti su i ovaj put mogli ostvariti po socijalnom kriteriju te po kriteriju izvrsnosti. Za sada nije mijenjan iznos stipendije u odnosu na prošlu godinu. Naša razmišljenja su bila da je možda bolje da su stipendije ovako skromnije, ali da možemo jednostavno zahvatiti daleko veći broj studenata nego da su one nešto veće, a da tada imamo mali broj studenata. Mi ćemo nastaviti svake godine, koliko je to bude bilo moguće u skladu sa proračunom, povećavati. Za kraj treba reći da je Kutina u ovogodišnjem proračunu za stipendije predvidjela 39.900 eura. Zbog nove mjere koju je grad Sisak uveo od 1. siječnja, značajno je porastao broj korisnika gradskog prijevoza. Naime, od početka godine Autopromet Sisak na gradskim linijama besplatno prevozi učenike i umirovljenike i starije od 65 godina. Njima od ove godine troškove korištenja gradskog prijevoza plaća grad Sisak. Već u prvim danima 2024. pokazalo se kako je nova mjera grada Siska, odnosno uvođenje besplatnog prijevoza na gradskim linijama za učenike, umirovljenike i starije od 65 godina, naišla na dobar odaziv Siščana. Svaki dan ujutro prvo što gledam je broj prevezenih putnika proteklog dana. I vidim po tim kategorijama kako imamo, da imamo puno mladih koji vozimo. Sada ćemo imati još i više. Zahvaljujem se gradonačelnici i odluci da od 1.1.2024. svi učenici imaju pravo na besplatan prijevoz. Što znači besplatan? Besplatan znači da ga ne plaća učenik, nego ga plaća. U ovom slučaju ga plaća iz proračuna grad Sisak. I u gradu Sisku zadovoljni su već u početku odličnim rezultatom ove mjere potpore. Ističu kako na taj način grad subvencijom Autoprometu Sisak pomaže sisačkim obiteljima u vremenima kada su kućni budžeti pod stalnim udarom poskupljenja zbog inflacije. Posebno se to odnosi na obitelji sa školarcima. To nam je bitno jer ministarstvo, nažalost, sa svojim odlukama ne potiče ono što bi trebalo. Tako da imamo kriterij da djeca koja su 5 km udaljena od škole nemaju pravo na besplatan prijevoz. 5 km je puno. Jutro sigurno nije nitko, ne znam koliko je bilo, -3, -4, 5 km pješačio. Druga stvar, ukoliko se nalazi u gradu, ako nije van grada, opet nema pravo, ako je više od 5 km, nema pravo na besplatan prijevoz. Evo, gradonačelnica to svojom odlukom omogućila, kao i ovaj prijevoz nama veoma dragih umirovljenika i starijih od 65 koji nemaju mirovinu, svi će se voziti besplatno. I baš se veselim tome. Autopromet putnika ima, više od 1 milijun putnika smo ove godine prevezli, mnogima je to nevjerojatno, ali je to tako. Uvođenjem nove mjere besplatnog prijevoza za koju korisnici trebaju imati S-karticu i redovito se njome registrirati na uređajima u autobusu, samo u prvom tjednu prevezeno je primjerice 53% više učenika u odnosu na isto razdoblje lani te 37% više umirovljenika. Dodajmo o tome kako je Autopromet u 100% vlasništvu grada Siska, te iako je to poduzeće lani proslavilo 65. rođendan, zbog stalnih ulaganja ima najmlađi vozni park u Hrvatskoj. Gradu Bjelovaru odobreno je iz Nacionalnog plana oporavka i otpornosti 17 milijuna eura za projekt Termi. Rečeno je to na konferenciji za medije na kojoj je bjelovarski gradonačelnik Dario Hrebak poručio: ovo je povijesni dan i Bjelovar više nikada neće biti isti. Projekt bjelovarskih termi ide dalje. Naime, iz Nacionalnog plana oporavka i otpornosti za taj projekt gradu Bjelovaru odobreno 17 milijuna eura. Kako se moglo čuti na konferenciji za medije, dobiveno je koliko je zatraženo, a predviđa se kako će projekt koštati ukupno 38 milijuna eura. Projekt je zeleni, tranzicijski, visokoenergetski održiv, bez jedne plinske cijevi, ali ono što je najbitnije, to su bjelovarske toplice. Da objasnimo svim građanima, Terme Bjelovar su doista bjelovarske toplice sa olimpijskim bazenom koje će
definitivno preporoditi naš grad. Grad više neće sigurno biti isti nakon takvog jednog projekta. Znači će to i za standard Bjelovarčana, koji će imati puno veći standard nego što to imaju mnogi drugi gradovi u Hrvatskoj. I treća stvar, podsjećam vas da malo recikliramo povijest, malo tu temu vezanu uz suradnju sa Hrvatskim olimpijskim odborom, suradnju sa svim plivačkim vaterpolo savezima, dakle svim savezima vodenih sportova, gdje smo potpisali jedan ugovor koji danas vrijedi, jedan sporazum, gdje će izgradnjom bjelovarskih toplica Bjelovar postati centar za razvoj vodenih sportova u Hrvatskoj. Potrebno je osigurati i ostatak novca, no i za to postoji rješenje. Prvi korak nam je potpisivanje ugovora. Znači, kada riješimo da smo napokon evo sredstva, znači na neki način osigurali i osigurali smo potporu EU fondova za ovaj naš projekat, znači krećemo paralelno raditi tu nekoliko natječaja. Znači sve do jeseni, znači želja nam je sve do praktički ljeta napraviti sve projekte, znači projekte za odabir izvođača, znači za nadzor, za voditelja projekta, za voditelja EU projekta. To su sve projekti koji praktički su preko 20 milijuna eura koji idu po posebnim zakonima o građevini. I nakon toga, ja vjerujem, kad riješimo sve te stvari, onda možemo pripremiti ono što je nama jako bitno, a to je jedan veliki međunarodni ugovor i tender gdje očekujemo, sigurno će biti puno ponuditelja i na neki način ovo je interesantan projekat za sve. Zaduženi smo 20% od onoga što možemo biti zaduženi. Dakle, mi uopće nećemo s ovim toplicama zadužiti praktički grad izvan nekih okvira koji su normalni i koji je jednostavno, sad je prvi put, mi smo do sad dizali sve naše kredite na 3 ili 4 godine, mi sad planiramo dignuti na 15 godina. Da li je to sa PDV-om ili bez? Pitam vas to, zato što ste spominjali da budući da grad ne vodi projekt nego tvrtka, da se taj PDV može odbiti. Pa zato ja ni ne govorim 308 milijuna plus PDV, jer to će onda zbuniti. Onda će opet to onim protivnicima reći, aha, projekt ne košta 308, nego 48. PDV se odbije. Dakle, 38 milijuna kuna će nas koštati projekt plus PDV. Eura, pardon, 308 milijuna eura. I još jedan komentar vas molim. Usporedili ste dakle buduće toplice sa daruvarskim toplicama, međutim oni su ipak primarno orijentirani na lječilišni dio, a Bjelovar to ne bi trebao biti, ako sam ja dobro shvatio projekt. Ne, da ne bi trebao, nego uopće neće biti. Dobro, dakle onda je možda bolje uspoređivati to sa Aquabalisom koji ipak ima puno veći problema nego daruvarske toplice. Ne, jer to je Aquabalisa uopće zabavni nije park. Kao što bi to trebalo biti u Bjelovaru. Aquabalise nisu uopće zabavni park, to je prva stvar. Aquabalise su običan bazen. Aquabalise bi trebali uspoređivati sa bazenima Koprivnice. Bjelovar se ne može s ničim uspoređivati. Što će biti sa farmom? Jel mogu, ja prosim, možda da kolege znaju, hoće ona ostati tamo? Ona je u susjedstvu, kako to izgleda zapravo? Pa, ajmo reći da smo našli tehničko rješenje za farmu, to ćemo vidjeti kad. Ajmo reći ovako, farma nikakav nije problem, kao što nikad nije ni bila problem, ali u glavama nekih naših ljudi koji se ne slažu s bjelovarskim toplicama je uvijek bila problem, jer to je jedina kritika koju mogu naći. Dakle, farme neće biti. Ako će sve ići po planu, gradnja bi mogla početi na jesen, a predviđa se kako će radovi trajati 18 mjeseci. Slijedi pregled kratkih vijesti. Sisačko-moslavačka županija subvencionirat će razliku u cijeni smještaja za korisnike domova za starije osobe, najavljeno je iz županije. Naime, vezano uz povećanje cijene smještaja za korisnike domova za starije osobe u Sisku i Petrinji, župan Sisačko-moslavačke županije Ivan Celjak je rekao kako će razliku između stare i nove cijene za korisnike subvencionirati Sisačko-moslavačka županija. Županija će raditi i na povećanju smještajnih kapaciteta za umirovljenike, jer nakon otvorenja doma za umirovljenike u Kutini, u kojem mjesta ima za 45 korisnika, po uzoru na već izgrađena županijska naselja u Glini, Petrinji i Sisku, gradit će se i nova županijska naselja u Kutini i Popovači. U novo izgrađenim naseljima smještaj će prvo imati obitelji čiji su domovi stradali u potresima, a nakon što se njihovo stambeno pitanje trajno riješi, ta će naselja postati depadanse domova za starije osobe. Ista namjena će biti i za naselja u Kutini i Popovači, gdje će biti po 25 stambenih objekata, što zajedno s Glinom, Petrinjom i Siskom čini ukupno 216 stambenih jedinica. Tako će na području županije uz postojeće novo otvorene objekte županija osigurati dodatnih 1000 mjesta za smještaj starijih osoba. Grad Sisak u suradnji sa Športsko-rekreacijskim centrom Sisak
Na sisačkom bazenu na Kontrobi provodi obuku plivanja za sve sisačke osnovnoškolce. Škola plivanja organizirana je za sve učenike trećih razreda svih osnovnih škola na području grada Siska, a to im je dobra priprema za ljetovanje u gradskom odmaralištu u Zaostrogu. Jer otkako je 2018. grad Sisak uspio vratiti odmaralište Sišćanima, svake godine grad Sisak plaća ljetovanje za sve učenike četvrtih razreda sisačkih škola. Obuku plivanja na sisačkom bazenu pohađaju i učenici iz okolnih gradova, koji su uvidjeli važnost ovog projekta, izuzetno korisnog za tjelesni razvoj najmlađih. U školskoj godini 2023/24 obuka će trajati sve do 2. veljače. Osnovnoškolce u školi plivanja obučavaju kineziolozi Davor Kašev Češin, Marta Horvat, Matejaš Prišić, Luka Matić i Leon Rogulja Mart. O stečenom znanju i vještinama učenici će dobiti diplome s informacijama o stupnju stečene plivačke vještine, kao i poziv na natjecanje trećih razreda svih osnovnih škola, koje će se održati u lipnju na gradskom bazenu Športsko-rekreacijskog centra Sisak. Grad Novska do kraja siječnja ima objavljenu javnu nabavu za izgradnju centra cjeloživotnog obrazovanja koji se treba graditi u neposrednoj blizini Novljanske srednje škole. Vrijednost tog projekta procijenjena je na 4 milijuna i 600 tisuća eura. Riječ je o projektu u kojem će se povećati lepeza usluga i ustanova koje grad Novska nudi svojim građanima, a njime će se proširiti i centar grada. Naime, zbog tog će se projekta graditi i nova cesta između srednje škole i uklada, što će stvoriti novu urbanističku osu Novskoj. Centar cjeloživotnog obrazovanja uključivat će niz prostora koji će proširiti dostupnost programa Pučkog otvorenog učilišta i kapacitete katoličke osnovne škole. Moderni dizajn integrirat će galerijski prostor kao i niz depoa te zelenu površinu koja će biti od koristi za vanškolske aktivnosti. Ovom investicijom najavljuje se da će 2024. godina također biti velika godina za Novsku. Grad Bjelovar raspisao je javni poziv za savjetovanje s javnošću u postupku donošenja pravilnika o financiranju programa, projekata i javnih potreba sredstvima gradskog proračuna. Na javni poziv mogu se javiti trgovačka društva, građani, udruge, građanske inicijative, zaklade, javne i privatne ustanove, odnosno svi zainteresirani, koji svojim prijedlozima i sugestijama mogu pridonijeti donošenju kvalitetnijeg pravilnika o financiranju programa, projekata i javnih potreba. Recimo i to da se prijedlozi, primjedbe i komentari mogu u pisanom obliku na popunjenom propisanom obrascu poslati na adresu Grad Bjelovar, Trg Eugena Kvaternika 2, zaključno do 20. veljače. Ovime smo stigli do kraja večerašnjih vijesti. Poštovani gledatelji, hvala vam na pozornosti. Želim vam ugodan nastavak večeri.